Selam alejkum i dobrodošli u 85. izdanje Deftera Hefte. Hapšenje Nasera Orića je proizvelo čitav niz različitih reakcija. Prvo, sjajno je reagirao bošnjački član predsjedništva Bosne i Hercegovine, Bakir Izetbegović, kada je kazao Tomislavu Nikoliću, predsjedniku Srbije, da ne dolazi u Bosnu i Hercegovinu. Tačno. Kakvi su to prijateljski odnosi, kakva je to uspostava saradnje ako srbijanska država tako radi iza leđa, podmeće i rovi po bosansko-hercegovačkom pravu na pravdu. I na kraju oglasio se i muftija Zukorlić na televiziji Pink, koji je kazao, baš u povodu svih ovih događanja, da je premijer Aleksandar Vučić otvorio srca Bošnjacima. Čudno je kako muftija Zukorlić tako nešto može kazati u ime svih Bošnjaka, kako tako nešto može kazati u ime preživjelih žrtava genocida u Srebrenici i kako jedna takva kvalifikacija apsolutno ne stoji. Dakle, ne može Bošnjacima srca otvoriti onaj koji nije spreman da prizna genocid u Srebrenici. Pazite, ruski ambasador, Rusija, cijeli svijet kažu u Srebrenici se dogodio genocid. Aleksandar Vučić kaže ne priznaje tu kvalifikaciju, a muftija Zukorlić kaže da je Aleksandar Vučić nama otvorio srca.